Može. Kratki rezime vježbe broj 3 kojom se radi LED dioda. U vježbi 3.1 imali smo vrlo jednostavan prikaz generator izmjeničnog signala, otpornik i dioda. To smo već vidjeli na drugom kanalu, se mjeri napon na indirektnom metodom se mjeri napon na otporniku, to jest struja kroz otpornik, to jest ista ona struja kroz diodu. A na prvom kanalu gledamo direktno napon na diodu. Rezultat je očekivan. Strujno-naponska karakteristika diode, tu je napon, tu nam je struja i imamo u nepropusnoj polarizaciji dioda ne propušta i pojavlja se napon koljena koji je u ovom slučaju prilike 1,7 V. To smo već više manje vidjeli i kod obične diode i tasnije kod LED diode. Ono što se radi u drugoj vježbi, radi se sa istosmjernim izvorom napajanja kojim povećavamo napon od 0 do 10 i na prvom voltmetru mjerimo taj napon. Imamo jedan otpornik koji nam u principu služi za ograničavanje struje i dioda mora biti propusno polarizirana. Vidi se da je propusno polarizirana čim je ovaj prsten dole. I mjerimo napon na diodu. Ono što smo imali već od te naše strojno-naponske karakteristike, znači gledamo samo ovaj dio ovdje, di smo ovdje imamo napon struja, dakle imali smo situaciju u kojoj nam se napon povećava i struja tek ovdje negdje krene teći i kad struja krene teći došli smo do napona koljena i LED dioda posvijetili. Znači ista situacija je tu samo u istosmjernim izvorom napajanja i kad je dioda u jednom trenutku počela svijetliti, napon se zadržava na njoj između 1,7 do nekakvih 2,2, ali dioda svijetli konstantno i nema promjene u razini svjetljenja. A povećava se struja ovisnosti o tom naponu. Ako se malo prisjetite, ako nam je napon ovdje 2 volta, onda nam je ovdje, ako je ovdje 10 primjerice volti, onda nam je ovdje 8 volti i kad bi se to podijelilo sa ovim otvorom ovdje, dobili bi se točno struja koliko ih nosi na napon. Ovo je vrlo jednostavna vježba i nešto kraće. Rez.